na twoga imena. Tako isto kao i prije, i da te drugi vole kao ja. Moje misli tebi lete, teška li je sudbina. Hej, hej, Srebrenica, suviše je dužno. Kao djede, moj tata je bio na željeznici radio, radnička porodica. Radio je na željeznici, vozio voz, lokomotivu, mašinovođa bio. Tako da se izrazi. Ja sam djete iz jedne obične radničke porodice. Moj otac je bio šumar. Radio je samo on, majka nije radila. I imam samo brata još jednog. I mogu reći da smo imali sretno djetinjstvo. Odrastali smo ovdje u Srebrenici, imali smo puno prijatelja. Živjeli smo kao i ostala djeca. Nismo imali ni previše, ni premalo. Nismo, ne mogu reći, nismo nikad ni bili ni gladni, ali nismo bili ni bogati da imamo nešto mnogo. Živjelo se kako se živjelo, kako je živjela većina stanovnika u tadašnjoj Jugoslaviji. Nama je bilo lijepo. Nažalost, ja imam malo sjećanja na taj period. Nemam neku sliku zajedničku kad smo svi tu bili zajedno, zato što sam sa 6 godina ostala bez oca i malo ga se sjećam. Sjećam se samo tih dana koje sam provjela sa mojom majkom, sa braćom i sa sestrom. Ali nemam uspomene na oca i to mi je mnogo žao. Ali u suštini, bilo je to lijepo djetinjstvo. Pa u svakom slučaju vežu me lijepa sjećanja za moje djetinjstvo. Živjeli smo bezbrižno, bilo je puno ljudi. Igrali smo se, živjeli smo onako tako bezbrižno da nismo razmišljali uopšte kako se ko zove, ko je ko, koliko ko ima novca. Moja porodica je živjela onako skromno, mi smo iz jedan srednji stalež, nismo bili ni previše bogati, ni previše siromašni i drago mi je zbog toga. Jako mi je drago što smo baš bili taj stalež koji je mogao onako realno da sagledava jednu i drugu stranu. A ovdje smo se vratili 2001. godine. Pošto je ovdje bio opšti haus u gradu. Do maja 92. godine smo bili. Onda smo, kad vidim da smo... Ne, 92. A ti reče 91. čini. 92. I bilo je teško. Haus je opšti bio. Tako da je svako nije znao niko gdje ko ide. Teško je bilo za svima. I jednim i drugim. I svim nacijama. Teško. Niko nije znao šta da radi. Jer to je bio, ovdje je se živilo lijepo. Ovo je bogat grad. I niko nije vjerovao da će da dođe do ovoga što je došlo. Ali je puklo kao grom. I gotovo da bježe mili moji kod koji. Svako je negdje išao da spasi glavu i porodicu. Djetinjstvo mi je prošlo u ratu. Imala sam 6 godina kad se rat završio. I tada smo izbjegli ovdje i došli u Srebrenicu. To je zaista bio težak period za sve nas, jer kad je počeo rat, naše djetinjstvo je prestalo. Mi nismo imali vrijeme za igru, nismo imali većinu stvari i kako normalna djeca odrastaju. Kad smo došli u Srebrenicu, mi nismo imali ništa. Jedva smo imali i hranu i vodu. I sklonište. Ta kuća u kojoj smo mi živjeli je bila kuća bez prozora. Na prozorima je bio najlon. Nismo imali bukvalno ništa osim onoga što smo ponijeli na sebi. Nisam čak imala ni igračke. U toj kući u kojoj smo živjeli zidovi su bili obloženi sa nekom vrstom crvenog blata.
samo da se ne, da ne bi duvalo, da bi to bila bilo kakva vrsta zaštite. I to je stvarno bilo užasno vrijeme kad smo mi došli u Srebrenicu. To je bila ta kuća koja je sada renovirana, ali u to vrijeme je izgledala užasno. To je bila strašna kuća. U toj kući smo živjeli. Moja porodica, moja braća, moja sestra, moj stric, njegova djeca. Pa promijenilo se sve. Ostali su samo goli zidovi. Znači promijenili su se ljudi. Nema ljudi koji su živjeli u Srebrenici. Moja ulica koja je, u kojoj je živjelo možda oko 300 ljudi, sada živi 9 ljudi. I ne treba vam dalje govoriti o nekim promjenama. Mislim, apsurdno je dalje govoriti. Znači, sama pomisao da nema ljudi je ogromna promjena i ogromna šok. €150 penziji. Nemoj ti eura, raci ti, ne primaš u eurima. Pa znam, a eto, €150, to je 300 maraka penzija. Eto, je život sam. I lijekovi, i da se plati stan, i struja, i telefon, i komunalije, voda, smeće, sve. Teško se živi. Gdje su bili prije rata. Sad bi dobra bila komisija, onako što je bila u vrijeme socijalizma, da se napravi ispitivanje porijekla imovine, koje što je imao prije rata. Da je to sve privatizovano, onda je samo su ostale gore ale, mašine su otišle, niko ne zna ni gdje i šta je. To je uzimo kako je što htjelo i mogu. Privatizacija je urađena. Urađena je bez ikakve kontrole, kako je to bilo, to Bog sam zna sve. Otko ti znaš? I da je to sve bilo jeftino, da su ljudi uzeli, to vrijeme tada je tako bilo. Mi smo ovdje dobro živjeli u odnosu na druge gradove u Bosni i Hercegovini. Srebrenica kao mali grad, malo mjesto, je prije rata izuzetno dobro živjela. Na malom području, vrlo malom području, Bog je dao ljudima ogromno bogatstvo. Imamo rudnike olova i cinka. Tu ima zlata i srebra. Imamo rudnik boksita. Imamo izuzetno dobro šumu. Imamo vodu koja je lijek. Prodavala se u apotekama prije rata i ljudi su i zlatom plaćali. Ali, nažalost, ti ljudi koji žive ovdje ne mogu da žive od iskorištavanja toga. Uvijek neko drugi nam to otme. Nama Zapada je htio napraviti dobru uslugu. Ratnim vođama nije trebalo dozvoliti poslije rata učešće u politici, jer rat je u Bosni zaustavljen da se ne puca, da nema tih dejstava oružjem, ali rat nastavljen drugim sredstvima i on se, mogu reći, dan danas vodi političkim sredstvima. Danas je to diskutabilno, jer evo, svjesni smo kakvu vlast imamo, da oni, ovi ljudi koji su danas na vlasti, ne mogu da se dogovore ni oko čega. Oni su se dogovorili da se ne dogovore. Evo, godinu dvije natezanje, te šestorka, te sedmorka, donosi nekakve, ono što bi se reklo, promjene, navodne promjene za, ono, da bi se približili Europi, međutim, od tih njihovih promjena nema ništa, jer njima to ne odgovara jednostavno. Njima odgovara ovako stanje stvari gdje su oni vrhovni vladari života. Jedina svjetla tačka je život, naš život prije rata. Znači, imamo jako lošu prošlost, ovu blisku prošlost. Sadašnjost nam je nikakva, a budućnost, budućnost ne vidimo ni daleko. Nažalost. Normalno
čovjeka to mora plašiti, ali drugog izlaza nema. Znači, živimo, borimo se svako na svoj način. Ja se borim muzikom, znači ja sa svojim rock bandom šaljem jednu pozitivnu poruku iz Srebrenice da svima pokažemo da nije baš sve ni tako crno. Znači, ko hoće i ko želi, može onaj, na neki svoj način da uživa u životu, bilo gdje da živi, pa čak i u Srebrenici. Trudimo se da opstanemo i da preživimo u Srebrenici. Nažalost, ovdje u Srebrenici nema nikog ko pokušava da zadrži mlade ljude i da im pomogne. Odavde mladi ljudi samo odlaze i većina mojih prijatelja je otišla ili će otići. Kad na tebe pomislim, čini mi se nebom da letim. Sreći kraja nigdje nema, otpomena tvoga imena. Da li je isto kao i prije? Da li te drugi vole kao ja? Moje misli tebi lete, teška li je? Su još tužnija. Sjećanja mi sama dođu uvijek iza svitanja. Krase li te iste ulice, iste raja, iste curice, koje pjesme sada pjevaju? Čemu li se oni raduju? Teška li je sudbina?